Ja sam jutro samo ću jednu misl reći. Razmišljala kako ovaj, Bog stvarno maštovit, kako je jednostavan, kako je pametan i kako u biti <coughs> nije na našu razinu se spustio, nego je odlučio Malti ne biti još manji u našim očima. Kaže da je Božja ludost mudrija od ljudske mudrosti. Šta kažete o tome? I da je Božja slabost jača od ljudske snage. <laughs> razmišljala sam o tome kako je Bog odlučio da ludošću propovjedanja spasi one koje vjeruju, zamislite mogu je on naći drugačiji način kako će se izraziti kako će se potruditi da naš um to može razumijeti, da mi to sve shvatimo, da mi to procesuiramo da to nama legne, da to nas ne povrijedi i tako dalje a on kaže ono, kao da se malo poigrava ha? gledajte, ja ću ludosti zabrati, a oni koji vjeruju bit će spašeni. U biti šta hoće kazati? Da nas poziva da mu srcem vjerujemo. Da svoj um ne da pustimo sa strane, nego da njemu predamo. Da srcem mu vjerujemo. I kao što je odlučio nas spasiti ludošu propovjedanja, tako isto nastavlja činiti u našem životu da mi to po vjeri primamo i vjerujem da je to jedan veliki hendikep jer mi hoćemo sve sa svojim umom shvatiti i ako naš um to ne može prihvatiti ako nema kvalitetno objašnjenje mi to jednostavno a priori odbijamo a bog uporno dolazi do srca do srca do srca i bog želi jutros doći do tvog i do mog srca do tvog i do mog srca a šta s mojim umom a moj um onda podložiti onome što Bog meni govori, podložiti njegove riječi samo do srca. Zato vas ja ohrabrujem da otvorite svoja srca. Zato sam rekla da se morate smiriti. Zašto? Pa svašta vam je u srcima. To doći do njega, to samo on može. Bože, ja se molim, molim te, dođi do mog srca. Tako da Bog želi puno toga nam dati i želi da primimo. I zato vjerujem, evo, sada smo se smjerili, da otvaramo sva srca, da bi Bog mogao govoriti cijelo ovo okupljanje. Da bi mogli biti promijenjeni, jer jedino ono što u srce legne, to utječe na čovjeka i mijenja, jer um malo, malo, malo toga uspije. Čak se ne uspijemo niti nagovoriti na nešto što je dobro. Uspijemo boriti se, hrvati se, svađati se sa svojim umom, ali ne uspijemo promijeniti, nego jedino u srcu kada Bog nešto stavi, onda to mijenja naše živote. Eto, moji dragi,